Posjet općini Neum predsjednica vlade HNŽ-a Marija Buhač započela je sastankom s načelnikom Draganom Jurkovićem. Buhač je istaknula važnost suradnje i razvoja Neuma kao ključne turističke destinacije u Bosni i Hercegovini, te najavila podršku projektima koji su u njezinoj nadležnosti. Mi smo rekli u svojim programskim smjernicama da je turizam naš prioritet. U tom kontekstu Neum kao jedina općina koja ima izlaz na more i ključna turistička općina u našoj županiji su nam posebno interesantni. Također smo iskoristili i današnju posjetu Neumu da obiđemo župnu crkvu i župnika, evo, i vidimo i tu stanje, probleme i moguću suradnju i sa crkvenom zajednicom. Da. Upravo tom prilikom predsjednica vlade u suradnji s ministrom financija Adilom Šutom i ravnateljem uprave za civilnu zaštitu i vatrogastvo Eugenom Ćubelom vatrogasnoj postaji Neum uručili su ključeve i vatrogasno vozilo. Slijedom, ajmo reći, neki karakteristika koje smo uzimali, uzeli smo da ove godine, u stvari 2023. godine, da ovo vozilo dobije općina Neum, a ovo se poklopilo ovi šumski požar koji su napravili užasno puno nereda i nesreća na području, izgorili maslenici, pčelinjaci, da ne govori još šta, tako da im je ovo vozilo sada sušta potreba što su dobili. Sad je ovo sigurno jedan veliki plus i za vatrogasca koji su i koji svake godine imaju veći, jednostavno manji broj intervencija. 2022. je veliki požar koji je bio u zaleđu Neuma, gdje su praktično napravljene velike štete, srećom ljudskih života nije bilo, ali iako i to bilo u jednom trenutku gdje su dva vozila ostala bila u samoj toj bukni. Evo, tad smo imali posjetu premijera tadašnjeg i obećanje za vozilo. Evo, obećanje se ispunilo sa novom vladom, zahvala novoj vladi, zahvala upravi civilne zaštite. Nakon uručenja vatrogasnog vozila, premijerka Buhač i županijski ministar MUP-a Mario Marić posjetili su policijsku postaju Neum. Razgovarali su o nedavnom vandalskom činu u općini te o budućim planovima. Barbarski čin, vjerujem da je svaki građanin iole razuman koji je došao do ove vijesti to sudio, što i sam čini. A što se tiče ovoga zakonskog ili operativnog dijela, istraga je usmjerena na otkrivanje identiteta počinitelja, ali na jedan drugi element koji je po meni možda znakovitiji trenutno, to je pitanje pobuda i motiva za ovo. Dakle, možemo govoriti da se ne radi samo o oštećenju tuđe stvari, imate ovdje napad na jedan objekt koji je vjerskog značaja, što može na jednom malom prostoru izazvati puno gore posljedice. Generalno je boljka, javnost to zna, jedna kadrovska slabija popunjenost MUP-a, na čemu se sustavno radi i ove godine ćemo opet pokušati odgovoriti tom izazovu nekakvim novim prijemima, a u Neumu se to posebno osjeti. Ona specifičnost koju Neum ima naslanja se upravo na sve ostale njegove osobitosti, kako je turistička sezona koja je pred nama, što automatski znači veću frekvenciju, fluktuaciju turista, građana, posjetitelja i policija koja u svakom trenutku mora biti spremna. Načelnik Jurković zahvalio se predsjednici Buhač i ministrima na potpori, istaknuvši kako ne sumnja u nastavak odlične suradnje općine Neum i vlade Hercegovačko-neretvanske županije.